Pa evo, ja ću iskoristiti priliku da se danas zahvalim poštovanom ministru na ovom darovanju zemljišta u poduzetničkoj zoni UPU 6 u Ivanić gradu. Nakon možda i godinu dvije priprema, danas smo u fazi da kao grad postajemo vlasnici te zemlje. Važno nam je zato što je tamo osigurana sva potrebna već infrastruktura i naprosto je to jedan preduvjet za razvoj daljnjeg grada u gospodarskom smislu, za razvoj poduzetničke infrastrukture, a evo već i mogu reći ima nekoliko poduzetnika koji su zainteresirani za kupovinu zemljišta u toj zoni, a to će naravno i napuniti naš gradski proračun, pa se evo ovom prilikom zahvaljujem ministru na tome, jer će nam ovo omogućiti i dodatne prihode u gradsku blagajnu. Evo, još jedanput zahvaljujem se ministru, ministarstvu, svima koji su radili na ovom darovanju i sigurno, evo, napravili ste dobro djelo i dali ste ovu zemlju u dobre ruke. Hvala. Pa evo, ja također pozdravljam gospodina gradonačelnika. Neposredno prije ove izjave održali smo i zajednički sastanak na kojemu smo razgovarali, raspravljali i o drugoj imovini koja je od posebnog interesa za grad Ivanić grad, a u vlasništvu Republike Hrvatske. Ovo konkretno darovanje utvrđeno je odlukom Vlade iz kolovoza prošle godine. Radi se od 138 tisuća metara četvornih, gotovo 14 hektara i vrijednost je gotovo 1.500.000 eura, odnosno čini mi se 1.480.000 eura. I na ovaj način stvorene su pretpostavke da se taj dio poduzetničke zone koje je zemljište u vlasništvu Republike Hrvatske praktično od danas postaje vlasništvom Ivanić grada i kao što je i sam gradonačelnik rekao, to je jedna od pretpostavki daljnjeg ulaganja u samu zonu, novih zapošljavanja ovdje na području Ivanić grada. Nismo samo o tome razgovarali smo i o obnovi, postpotresnoj obnovi, ali smo razgovarali i o novim darovanjima koje će se u narednom razdoblju dogoditi kako bi se i još jedna poduzetnička zona ovdje na području Ivanić grada, neposredno uz autocestu, gdje bi se gradio i tehnološki park. Pa evo, ja zahvaljujem gospodinu gradonačelniku na svemu onome što radi, iznimno uspješno, i jedan od tih njegovih aktivnosti je evo i današnji dan kojega smo, čini mi se, sada zaokružili sa uručivanjem ovoga ugovora. Hvala vam.